Koronavirus odgodio je ili otkazao veliku većinu događanja tijekom prošle godine. Ali smo, kada su mjere malo popustile, uspjeli održati nekoliko promocija, uspjeli smo održati nekoliko radionica, nekoliko izložbi. Zapravo, kad se to sve skupa zbrojilo, mi smo imali sve skupa u fizičkom prostoru knjižnice 44 programa, odnosno događaja koji nije mali broj. Bilo je tu izložbi u predvorju knjižnice, no i promocija knjiga uz poštivanje epidemioloških mjera. U 2020. se i čitalo. Bez obzira na koronavirus, knjige su se posuđivale, registriran je i značajan broj novih korisnika, a popularnije nego ikad postale su i e-knjige. U 2021. knjižnica ima velike planove. Jedan od njih je i nabavka prvog bibliobusa u Brodsko-posavskoj županiji. Evo, to nam je zaista jedna velika želja. Mi smo već krenuli s tim krajem prošle godine, s tim pripremama. To je veliki posao i velika dokumentacija koju moramo pripremiti da bi se bibliobusna služba mogla ustrojiti, organizirati za područje cijele Brodsko-posavske županije. Bibliobus bi bio posebno koristan za stanovnike manjih i udaljenih mjesta u županiji kojima je knjižnica daleko ili u potpunosti nedostupna. Knjižnica bi njima zapravo putem bibliobusne službe bila možda na neki način upravo to, dolazak u jednu malu sredinu gdje ima i dječice, gdje ima i mladi, gdje ima i odraslih, da se može znači uključiti i čitati knjige, ali bibliobusne službe nisu više samo posuđivanje knjiga, nego i puno više od toga. Iz knjižnice u ovoj godini najavljuju novi oblik suradnje s domovima umirovljenika. Da možemo mi osobno sa našim službenim vozilom otići do domova da bi mogli ponuditi znači, knjige, jer ja sam sigurna da postoje umirovljenici koji bi to rado prihvatili. Također planiraju nabavku zvučnih knjiga ili onih s uvećanim tiskom za osobe s poteškoćama vida. Planiraju nastavak suradnje s lokalnim udrugama. Prošli tjedan tako su ih posjetili članovi udruge Lokomoto, pa pozivaju druge građane i udruge da ih dođu posjetiti. Jer kao što su oni rekli da nisu došli ovdje uživo, nikad ne bi znali zapravo sve to što oni vide možda ili čuju od nekoga, nije to dok se ne dođe uživo. Evo, s tim ciljem, s tim riječima zapravo pozivam sve naše građane evo da upravo i oni to učine, da dođu ovdje. Knjižnicu u ovoj godini očekuje i posao redizajna web stranice, no i nastavak procesa nabavke kompaktnih polica za skladištenje knjiga. Ipak u fokusu im je uvijek, kažu, poticanje građana na čitanje. Čitanjem nadahnjujemo sebe, spoznajemo više sebe, da ne kažemo obrazujemo sebe, educiramo se, pomažemo sebi da smo u kontaktu s drugim ljudima bolji ljudi. To je jako važno za čitanje, da shvatimo da čitanjem i mi pridonosimo međusobnoj komunikaciji jednih između drugih. Čitanje umiruje, čitanje razveseljuje. A za sve to u gradskoj knjižnici trenutno je dostupno više od 144.000 jedinica knjižne građe te oko 300 naslova e-knjiga za posudbu.